Poštovani gledatelji, dobar vam večer. U Hrvatskoj danas imamo 3918 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Nažalost, preminulo je još 85 osoba, čime se broj umrlih popeo na 2955. Na bolničkom je liječenju gotovo 3000 pacijenata, a na respiratoru ih je 287. Ukupno imamo 22445 aktivnih slučajeva. Dobra je vijest da se od početka epidemije oporavilo više od 161.000 ljudi. Stanje je, čini se, nešto bolje nego proteklih tjedana, ali nipošto nije za opuštanje. Poručili su to i sa sjednice vlade, najavivši da će sutra predstaviti nove mjere. Detalji još nisu poznati, ali izgleda da se ponovno uvode propusnice, one kojih je tijekom prošlog zatvaranja izdano oko 2 milijuna na nešto manje od 4 milijuna stanovnika. Korona kriza i borba s virusom ponovno su bili glavna tema sjednice vlade na kojoj je premijer Plenković, nakon što je prebolio koronavirus, ponovno bio fizički prisutan. Dnevni broj novozaraženih kao i preminulih, nažalost, i dalje su jako visoki, istaknuo je premijer dodajući kako mjere ipak pokazuju određene rezultate. Ohrabruje što je u zadnjih 7 dana imamo 6,5% manje zaraženih nego u prethodnih 7 dana. Dakle, sad nakon ovih nekoliko dana ovoga tjedna se taj trend ipak vidi. I zato želim još jednom zahvaliti našim liječnicima, medicinskim sestrama, zdravstvenim djelatnicima, svima koji svakoga dana daju sve od sebe da spase svaki ljudski život. Zahvalio je premijer i brojnim drugima koji se svakodnevno žrtvuju ne bismo li obuzdali pošast zvanu COVID-19. Svi ti ljudi, napominje Plenković, daju ključan doprinos bez kojeg bi situacija bila puno teža. Kažem ključan doprinos jer nijedna mjera ne može uspjeti bez suradnje svakog od nas. Osobito u obiteljskom i privatnom krugu koji su ovim hladnim danima glavna žarišta. Što se tiče cjepiva, ono će, kada stigne, biti besplatno i dobrovoljno, a prvi na redu će biti zdravstveni djelatnici i najugroženije skupine građana. No koliko će cjepivo biti učinkovito, ovisi o broju ljudi koji će se cijepiti. Zbog toga će se provesti i kampanja informiranja javnosti kako bi se otklonile sve nedoumice. Tu posebno cijenim doprinos znanstvene zajednice i svih liječnika i udruga koji su uključile da pojasne hrvatskim građanima koristi od cijepljenja protiv bolesti COVID-19. Uvažavajući osobne slobode, moramo biti svjesni da smo svi članovi iste zajednice i da prema drugima svi imamo određenu odgovornost. S obzirom da su Božić i Nova godina pred vratima, još jednom je apelirao na građane da se, između ostalog, suzdrže od druženja s ljudima izvan svog kućanstva. U suprotnom ćemo još dugo morati živjeti s protuepidemijskim mjerama, čiju nadopunu će nacionalni stožer predstaviti sutra. Kako se čini, ne ginu nam međužupanijske propusnice. Cilj je učiniti sve kako bi ovo blagdansko vrijeme proveli na što sigurni način i spriječili da nam se na ovako visoke brojeve situacija dodatno pogorša. Dakle, mi se sada borimo za, u pogledu kliničke slike, bolji sjećanj. Vrlo je važno da to svi skupa razumijemo. U tu svrhu potrebno je dodatno smanjiti mobilnost i svesti druženja na minimum kako bismo u sjećanju ušli sa boljom situacijom. Od zadnje vladine sjednice utvrđeno je 81 kršenje mjera samoizolacije, a evidentirana su i 3 kaznena djela širenja i prenošenja zarazne bolesti, izvijestio je ministar Božinović, dok je njegov kolega Beroš rekao kako su brojke novozaraženih nešto niže, ističući pritom ono što bi nam svima trebalo biti jasno, iako se nažalost čini da nije. Jedino sami možemo spriječiti prelazak virusa sa jednih na druge. Isključivo mjere koje se poštuju i provode mogu sačuvati živote. Nema poboljšanja epidemiološke situacije bez osobne odgovornosti. Uz cjepivo to je jedina provjerena formula za željeni ishod naših dosadašnjih napora. Zagrebački medicinski fakultet obilježio je veliku 103. obljetnicu postojanja, a osim svečane sjednice koja je zbog pandemije koronavirusa održana online, dodijeljene su i nagrade za posebna postignuća u medicinskoj struci i znanosti te za značajan doprinos funkcioniranju fakulteta.
Među nagrađenima je i prorektor Sveučilišta u Zagrebu, profesor Miljenko Šimpraga, i to zbog promocije fakulteta kroz emisiju Sveučilišni Zagreb, koju uređuje i vodi baš na Z1 televiziji. Više o ovim temama, ali i stanju zgrada medicine, od kojih su neke teško oštećene u potresu početkom godine, reći će nam dekan Marijan Klarica. Dobro večer i dobrodošli u ZIP. Dobro večer vama i gledateljima. Evo, za početak, sama dodjela nagrada i proslava ove obljetnice održana je online. Kako je to prošlo, kako je izgledalo? A u našoj dvorani, najvećoj na fakultetu, bili su prisutni samo u stvari uprava fakulteta i nagrađene osobe. Mi smo dodijelili nekoliko nagrada. Jedna od ključnih je naravno nagrada medicina, koja se dodjeljuje za humanost i etičnost. Uvedena je 1992. godine i prva takva nagrada je dodijeljena ratnoj bolnici Vukovar. Shodno tome, u stvari, moram reći da ove godine nismo imali puno dilema oko toga kome dodijeliti takvu nagradu, koja promiče tu etičnost među ljudima i među narodima. Dodijelili smo je svim djelatnicima Zavoda za intenzivnu medicinu. U stvari, možemo reći ovako, Zavodu za intenzivnu medicinu i neuroinfektologiju te Odjelu za striktnu izolaciju bolesnika Klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević i djelatnicima primarnog respiratornog intenzivističkog centra Kliničke bolnice Dubrava. Jer to su djelatnici koji su najprije, naravno ovi iz infektivne klinike, prvi koji su uopće imali neko iskustvo sa COVID-pozitivnim bolesnicima, a onda ovaj primarni respiratorni intenzivistički centar koji je oformljen u COVID-bolnici i u koji, moram reći, dolaze i intenzivisti, liječnici i sestre iz drugih naših bolnica u Zagrebu na ispomoć. Oni su primili i primaju sada ovaj najveći broj takvih bolesnika i moram reći, nagrada je i zbog toga što ti ljudi se nesebično daju. Oni riskiraju i svoje zdravlje, pa i svoj život, stalno brinući se o tim bolesnicima u vrlo teškim uvjetima, vidite, onim odijelima. Čak se radi o dosta teškom i fizičkom radu, a oni su u tim najtežim trenucima, možemo reći, i otac i majka i brat i sestra i najbolji prijatelji tim bolesnicima, jer niko od njihovih najbližih ne može k njima, a oni su tu i daju im tu ljudsku toplinu, što je, mislim, vrlo važno. Osim te nagrade, dali smo i nagradu za posebna dostignuća u struci. Prošle godine je to, recimo, dobio tim koji je razdvojio sijamske blizanke. A ovaj put smo dali stručnjacima koji su uveli ove standardne testove za detekciju COVID-pozitivnih bolesnika. Dakle, prva je to radila istraživačka jedinica Klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević, a onda su se pridružili, naravno, timovi službe za mikrobiologiju, kliničku mikrobiologiju od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i ovog gradskog zavoda za javno zdravstvo, odnosno nastavnog zavoda Andrija Štampar. Uvođenjem onih drive-in testova i tako dalje, dakle, omogućili su u stvari kontrolu širenja virusa u populaciji. I plus toga, oni su bili, da tako kažem, inkubator znanja i širili su svoje znanje na druge zdravstvene institucije, pa su tako se oformili timovi kasnije u većim gradovima, onda širom Hrvatske, koji su omogućili ovako masovno testiranje i praćenje širenja bolesti. Dakle, izuzetno postignuće u struci. Da se osvrnemo malo na povijest samu, a onda i sadašnjost. Medicinski fakultet prije 100 godina i više od 100 godina, kako je to izgledalo onda i što on predstavlja danas? Pa gledajte, i prije 100 godina, 103 godine točnije kad se osnovao, dakle, negdje u taman pred kraj Prvog svjetskog rata, osnovan je odlukom Hrvatskog sabora.
I to je bio produkt želje hrvatskog naroda da napokon se uhvati u koštac sa, da tako kažemo, kvalitetnom kontrolom stvaranja kadrova za svoj zdravstveni sustav. I onda su bile itekako proširene zarazne bolesti, jer bilo je ratno stanje, jel? Pa je trebalo veliki broj liječnika. S druge strane, možda i da dođe u malo bliže domovinskom ratu, jer Medicinski fakultet je visokoobrazovna ustanova koja je kompletno bila uključena u obranu Hrvatske domovine, u radu glavnog sanitetskog stožera i mnogih naših jedinica. Sudjelovali su ključno u stvaranju tog Hrvatskog ratnog saniteta. Tad su čak, moram reći, i studenti naši podnijeli jedan dio tereta, ko što su i sada u ovoj pandemiji vrlo jako angažirani, volonterski radi, dakle, i uz učenje koje im je malo otežano u svim ovim uvjetima, jel? I tekako se su angažirani i daju svoj obol u borbi protiv pandemije. Bolnica Merkur je među vodećima po uspješnosti u transplantacijama jetre. Sveti Duh je jedina bolnica u ovom dijelu Europe koja liječi nasljedne distrofije mrežnice. Imamo se u svakom slučaju čime ponositi, a za to je svakako zaslužan onda i Medicinski fakultet. Pa gledajte, puno više je toga. To ste vi tek sad nešto malo spomenuli. Naime, točno je, Medicinski fakultet je jako velika ustanova. Naime, taj naš klinički dio, dakle kliničke medicinske znanosti, se odvijaju kroz 45 klinika i 14 kliničkih zavoda u bolnicama na zagrebačkom području. Tako da su naše nastavne baze Klinička bolnica Dubrava, KBC Zagreb, KBC Sestre Milosrdnice, Klinika za infektivne bolesti, KB Merkur, Opća bolnica Sveti Duh, Klinička bolnica, pardon, Sveti Duh. Pa sve evo do Vrapča, ona nam je najzapadnija bolnica. Tu su domovi zdravlja gdje se studenti educiraju u radu sa u obiteljskoj medicini, onda zavodi za javno zdravstvo. Dakle, sve su to nastavne baze u kojima se provodi edukacija. Dakle, naša je temeljna lokacija gdje se odvijaju temeljne medicinske znanosti, naša lati na Zelenom brijegu, ali sve je to dio fakulteta. Zato, gledajte, mi smo ustanova koja ima negdje 800 zaposlenih i 1300 vanjskih suradnika u svim tim institucijama. I evo, na svim obrazovnim razinama imamo gotovo 3000 studenata. Dakle, mi godišnje negdje promoviramo oko 350 liječnika, možemo reći jedan liječnik dnevno. Dakle, mi educiramo zajedno sa sva četiri medicinska fakulteta sasvim dovoljan broj liječnika koji je potreban u ovom zdravstvenom sustavu. A ono što se moramo boriti je da ostanu tu, ne da odu. Upravo tako, da. Među dobitnicima, spomenuli smo i u najavi, je i prorektor Miljenko Šimpraga zbog emisije Sveučilišni Zagreb koju uređuje i vodi upravo ovdje na Z1 televiziji. Pa evo, par riječi o tome. Pa gledajte, mi smo naravno jako ponosni na to da postoji jedna takva emisija unutar Zagrebačkog sveučilišta koja promovira pojedine, da tako kažemo, znanstvene i stručne discipline, pa među njima naravno i biomedicinu, odnosno medicinu. I recimo, bar se tako poklopilo možda ove godine, da je 6 velikih emisija bilo na temu iz biomedicine, odnosno epidemiologije, teme potresa, oštećenja, funkcioniranja Medicinskog fakulteta. I to nam je drago i drago nam je da se malo popularizira naša situacija, da se na to ukazuje i da unutar akademske zajednice postoji informacija o tome. Jer ja moram reći, čak evo i ovo možda me iznenađuje nekad, da čak i neki naši profesori, baš zato što možda rade u nekim udaljenijim lokacijama, uopće nisu svjesni koliko je Medicinski fakultet stradao u potresu. Ja? Upravo to sam još htio pitati. Mi smo bili praktično nakon potresa kompletno na koljenima. Naša glavna infrastruktura je nestala. Kakva je sada situacija? Kako teče obnova? Pa ovako, mi smo zajedno, i tu je posebnu nagradu dobio i Građevinski fakultet. Još jednom se ovim putem zahvaljujem
statičarima, nastavnicima, djelatnicima tog fakulteta i evo danas je i njihov dekan Lakušić u ime njihovu primio nagradu. Naime, oni su nam omogućili u tim prvim danima da uopće uđemo u te zgrade, da vidimo kakva je sigurnost, da spasimo naše, recimo, zbirke tkiva organa koje nam služe i za edukaciju i za istraživanje. Takvih praktično nema, to je neprocjenjiva vrijednost. Da spasimo sve skupe instrumente na kojima radimo, jer mi smo i znanstveno među najjačim institucijama u Hrvatskoj. Dakle, i da naravno preveniramo bilo kakvu daljnu štetu. Jel? To je bio prvi korak. A onda dalje su nam pomogli da izradimo ove statičke projekte u više faza, tako da u ovoj prvoj fazi koju smo, evo, mogu reći, proveli gotovo na svim zgradama na kojima se to dalo, podigli smo njihovu sigurnost na protupotresnu, da tako kažemo, razinu koja je bila prije, pa čak i možda malo više nego što je bila prije potresa, da bi omogućili uopće dovoljan broj nastavnih prostora za početak nove akademske godine. Jer mi smo bili praktično na koljenima. Ustanove gotovo da nije bilo. Ali ne samo to što su teško pogođene ove zgrade na Šalati, Zelenom brijegu, nego širom Zagreba. Jel? Podsjećam na Petrovu bolnicu. Jel? Sjećamo se onih svih slika izvlačenja rodilja i male djece. I baš je bio pogođen taj dio gdje je rađaona, gdje su nastavni prostor. Jel? Pa onda je klinika Jordanovac teško stradala, pa klinika za ortopediju, klinika za dermatologiju, na Šalati. Pazite, došlo je do oštećenja i nekih dijelova zgrada i na Rebru i u Vinogradskoj, pa i u klinici za infektivne bolesti. To samo što nije to bilo tolike razine da se nije moglo u ovo vrijeme sanirati, pa se nešto od tog svega saniralo. Međutim, nama predstoji jedna duga sanacija na ovim lokacijama Šalata, Zeleni brijeg i bez nekih značajnih sredstava iz ovih fondova koje se nadam imam sad na raspolaganju, a to je Fond solidarnosti i Fond za obnovu, jel? Koje su na raspolaganju, da ćemo evo uz pomoć ministarstava. Nadamo se da u svakom slučaju da će obnova trajati što kraće. Dekan Klarica, hvala vam puno i puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala vam. Korona, epidemija, pandemija, zabrana druženja i okupljanja, nove strože mjere, to su vijesti koje svakodnevno slušamo u 2020. godini, pa čak i u ovo adventsko vrijeme. Vrijeme je za malo blagdanske čarolije. Što kažete na virtualan posjet Zagrebačkom adventu? Naime, ove godine tradicionalni advent u Zagrebu moguće doživjeti i kroz sadržaj proširene stvarnosti. Vodimo vas u obilazak. S obzirom na epidemiološku situaciju ove godine, Zagrebački advent održava se u drugačijem obliku nego prijašnjih godina. Turistička zajednica grada Zagreba donosi ugođaj u kojem svi možemo odgovorno uživati. Velika većina adventskih sajmova diljem Europe se, nažalost, otkazala, ali mi smo ovaj naš odlučili zadržati primjeren epidemiološkoj situaciji koja je, nažalost, prisutna ne samo u Hrvatskoj nego i diljem svijeta. Dakle, virtualni smo, odlazimo u virtualnu stvarnost, zovemo naše drage sugrađane, a i posjetitelje u gradu Zagrebu, ali i širom Hrvatske, a od danas i van Hrvatske, da posjete našu virtualnu izložbu božićnih prozora koju smo prilagodili za pametne telefone. Turistička zajednica grada Zagreba tako je u suradnji sa hrvatskim startupom Equinox Vision omogućila uživanje u posebno kreiranim sadržajima Adventa Zagreb. Riječ je o autorskim ilustracijama Zorana Đukića s motivima zagrebačkih adventskih starogradskih prozora, predstavljenih kroz izložbu na otvorenom. Poruka ove izložbe je u principu da budemo odgovorni, da ipak osjetimo duh tog Božića i Adventa i Došašća u kojem jesmo pred evo Božićne blagdane, da ne idemo u grad, nego jednostavno siđemo u svoje parkove, trgove, u kvartove i pogledamo izložbu i doživimo Advent na taj način. Božićne prozore pretvorili su animirane i interaktivne trodimenzionalne objekte koji se korisnicima iscrtavaju u proširenoj stvarnosti na ekranu njihovog pametnog telefona.
Svi koji imaju pametne telefone mogu putem besplatne aplikacije Equinox XR vidjeti trodimenzionalne ilustracije prozora i interaktirati s njima na samoj lokaciji. Kada se dođe na pojedinu lokaciju, otvoriti aplikaciju i uživati u sadržaju. Ono što se isto tako može, može se fotografirati sa tim sadržajem i može se snimiti. A sa ovim sadržajem može se i fotografirati i sačuvati lijepu uspomenu. Taj sadržaj predstavlja duh adventa, duh ovog božićnog razdoblja. I cilj je bio topli duh adventa spojiti sa inovativnim tehnološkim rješenjem. I ono što je zanimljivo za spomenuti je da sadržaj smo uspjeli implementirati u roku mjesec dana. To je prednost ove platforme, brza i jednostavna implementacija sadržaja. Kako izgleda spajanje tradicionalne i tople priče Adventa s modernim tehnologijama, možete vidjeti na mnogobrojnim lokacijama na širem području grada. Sve što vam treba je pametni telefon, na koji ćete instalirati besplatnu aplikaciju Equinox XR. Izložba se osim u Zagrebu može pogledati i u Splitu, Rijeci, Puli i Osijeku. Početkom iduće godine prvi puta će biti isplaćene takozvane nacionalne mirovine za one umirovljenike koji nemaju pravo na redovnu, odnosno starosnu mirovinu. Detalji u prilogu. Uoči Božića počele su prijave za nacionalnu mirovinu, ali taj poklon vlade od 800 kuna onima koji nemaju nikakvu pa ni mizernu mirovinu neće stići prije blagdana. Iako je prvotno početak isplate najavljen za 1. siječnja, prve će nacionalne mirovine biti isplaćene od 1. veljače iduće godine. Pravo na tih 800 kuna imaju osobe starije od 65 godina, koje žive u Hrvatskoj najmanje 20 godina, nemaju mirovinu ani prihod po nekoj drugoj osnovi veći od 800 kuna. Osim toga, ne smiju primati ni socijalnu pomoć ili imati smještaj u domu za starije ili ugovor o doživotnom uzdržavanju. Zahtjevi se mogu predati u mjesnom uredu mirovinskog osiguranja, poštom ili internetom. Procjenjuje se da oko 20.000 starijih osoba ima sve te uvjete za nacionalnu mirovinu, za koju je u državnom proračunu rezervirano 132 milijuna kuna. Zagrebački pak umirovljenici s malom mirovinom mogu računati na uobičajenu božićnicu iz gradskog proračuna. Doduše, ona nije bog zna kaj, ali i tih 100 kuna dobro će doći svima kojima je penzija manja od 1500 kuna. I dobit će božićnog Ivana Mažuranića prije Božića s penzijom za prosinac. Betlehemsko svjetlo mira stiglo je i na Trg Stjepana Radića u gradsku upravu. Od zagrebačkih izviđača preuzeo ga je gradonačelnik Bandić. Povodom nadolazećih božićnih blagdana izviđači Zagrebačkog skautskog zbora donijeli su Betlehemsko svjetlo mira u gradsku upravu. Ove je godine Betlehemsko svjetlo stiglo iz Salzburga s porukom zdravlja, dobrote i ljubavi. Svjetlo mira, ljubavi i nade upaljeno je u štalici Isusovog rođenja u Betlehemu, a skauti ga prenose iz ruke u ruku do naših građana. Upalimo Betlehemsko svjetlo u srcima svih naših sugrađana najljepšeg grada na svijetu. Gradonačelnik Bandić pozvao je na strpljenje, razumijevanje i prijateljstvo, istaknuvši kako je ovo tradicija koja u Zagrebu traje već 16 godina. Nakon što je preuzeo Betlehemsko svjetlo, poželio je da domove svih nas obasja svjetlo mira. Pružimo ruku mira, solidarnosti i zajedništva. Neka vam je sretan i blagoslovljen Božić. Za glazbeni dio svečanosti bio je zadužen zbor mladih župe Svetog Leopolda Mandića u Dubravi, koji su božićnim pjesmama stvorili božićni ugođaj. Betlehemsko svjetlo u gradskoj upravi ostaje do kraja blagdana. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge.
na području Zagrebačke županije zabilježen je 401 novi slučaj zaraze koronavirusom. U Sisačko-moslavačkoj županiji na današnji dan je 214 novooboljelih osoba od zarazne bolesti COVID-19. U Karlovačkoj županiji u posljednje 24 sata registrirano je 170 novih slučajeva zaraze tim virusom. A u bolnicama Karlovačke županije hospitalizirano je s današnjim danom ukupno 165 COVID-pozitivnih pacijenata. Na respiratoru ih je 5. Na sjednici gradskog vijeća usvojen je proračun grada Karlovca za 2021. godinu u iznosu od 396,7 milijuna kuna, što je najveći proračun u povijesti grada i predstavlja povećanje od 41 milijun kuna u odnosu na iznos proračuna utvrđen trećim rebalansom gradskog proračuna za 2020. godinu. Gradonačelnik Damir Mandić, osvrćući se na povećanje proračuna, istaknuo je kako ga treba gledati u kontekstu planiranih sredstava. Ukupni prihodi proračuna grada Karlovca planirani su na razini od 396,8 milijuna kuna. Planiranje prihoda za 2021. godinu temeljeno je na dosadašnjim iskustvima, očekivanom nastavku poreznih reformi, ali i mogućnostima povlačenja novaca iz EU fondova. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana pretežno oblačno, vjetar slab, a temperatura zraka između 3 i 6 Celzijevih stupnjeva, tijekom noći niža. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna, a sada pogledajmo kako će nam vrijeme biti sutra. U našem će gradu prevladavati većinom oblačno vrijeme, ujutro i maglovito. Puhat će slab vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 1 do 2, a najviša dnevna između 2 i 5 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti relativno povoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a odmah nakon njih i novu epizodu Pervanovog dnevnika. Naravno, ne propustite ni našu emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, budite odgovorni i poštujte mjere stožera civilne zaštite. Ugodan vam večer i doviđenja.